ovo što su rekle kolege, stvarno nema rješenje. Jer od 16 gradskih ureda imamo samo pročelnika izabranog gradske stručne službe gradonačelnika i stručne službe gradske skupštine. Znači, u 10. mjesecu je trebalo ići formiranje ureda, pa smo ih upozorili da ne može raditi proračuna, krenulo je od 1.1. Sad smo evo na polovici, pri kraju skoro 2. mjeseca, do dan danas nisu izabrani ti pročelnici, ta struka u gradu Zagrebu, znači nijedan pročelnik nije izabran. Pitanje za gradonačelnike, pitanje za medije, šta se s tim čeka, poništene su natječaje, da li svi ne znaju dobro program platforme Možemo ili su pripadnici neke druge stranke, pa onda se poništavaju natječaje kad dođe završno pitanje. U 9. mjesecu smo upozorili na temu plaćanje materijalnih troškova vrtićima, školama, učeničkim domovima, srednjim školama, osnovnim školama u vlasništvu grada Zagreba. Dobili smo puno informacija da je kriva bivša vlast, kriv je gradonačelnik, nije se plaćalo. Međutim, evo do prošlog tjedna, tek prošli tjedan je školama plaćeno, slobodno rečeno, za WC papir 10. mjesec, znači škole ne mogu funkcionirati što se tiče materijalnih troškova, što se tiče prehrane, znači to mi se redovito ne plaća, taj subvencionirani dio iz proračuna grada Zagreba koji se mora plaćati da bi škole mogle funkcionirati. Napomenuo bi da sve plaće u osnovnim školama isplaćuje Ministarstvo znanosti iz proračuna Vlade Republike Hrvatske. To je isto jedna bitna tema koja je otišla po tepih. U 9. mjesecu se malo o tome pričalo, međutim praksa i dalje oko neplaćanja se nastavlja. Svi znamo da je zakonski rok 45-60 dana plaćanje prema dobavljačima. Treća tema koja je jako bitna, a otišla je negdje po strani, velika neovisnost mjesnih odbora, vijeća gradskih četvrti, malih komunalnih akcija, međutim izvršenje takvih projekata trenutno u gradu Zagrebu je 0 kuna. Gradonačelnik od 10. 11. mjeseca do današnjeg dana kroz male komunalne akcije u gradu Zagrebu nije postavio niti jednu glupu. Međutim, bavimo se holdingom, bavimo se gradskim uredom, nismo izabrali pročelnike, donosimo preko noći odluku o načinu naplate miješanog komunalnog otpada i otpada, koju kompletnu svrhu te odluke i način donošenja te odluke, kako su rekle kolege, je moderirala gospođa Sandra Benčić, koja izgleda stručnjak za sve, od vlade, od pravosuđa, od financija, pa tako i do zaštite okoliša i otpada. Ta ista gospođa Benčić je bila koordinator te odluke. Znamo da i sama je rekla da odluka nije dobra, pa po kojoj svrci gospođa Benčić maršira, slobodno mogu reći, po Zagrebačkom holdingu i po gradskoj upravi, jer ona niti je gradska zastupnica, niti je pročelnica, niti je zamjenica gradonačelnika, svi znamo da je ona saborska zastupnica. Po kojim ovlastima gospođa Benčić kreira sve odluke u gradu Zagrebu?